Ćao. Danas probamo... Ovaj puding, ona kaže puding, ali to nije puding, to je žele. Pa ne znam mi kako to kažemo kaže. Žele, a to je ono što je nekad bio trend, da vi ovako... I to... Ovdje je mlijeko. Samo mlijeko. Čekaj, pa čekaj. Ukusno mlijeko. Čekaj, šajno u isto vrijeme. Kad se to otvara? Rota ona stavila. Nemoj da se ugušiš. Bolje da krickaš, nemoj to za svo... Jako ih dokadno osjećate da se ugušiš. Jako gadno osjeća kad se ugušiš. Lepo je, jel da?